أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Neki od njih uvijaju jezike svoje čitajući knjigu, da biste vi pomislili da je to iz knjige, a to nije iz knjige, i govore, to je od Allaha, a to nije od Allaha, i o Allahu svjesno govore laži. Mi smo zavjet prihvatili od onih koji govore, mi smo kršćani, ali su i oni dobar dio onoga čime su bili opominjani, zaboravili. Zato smo među njih neprijateljstvo i mržnju do sudnjega dana ubacili, a Allah će ih sigurno obavijestiti o onome što su radili. O sljedbenici knjige, došao vam je poslanik naš, da vam ukaže na mnogo šta što vi iz knjige krijete i preko čega će i preći, a od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna. Jevreji govore, Allahova ruka je stisnuta, stisnute bile ruke njihove i prokleti bili zbog toga što govore. Ne, obje ruke njegove su otvorene, on udjeljuje koliko hoće. A to što ti objavljuje gospodar tvoj, pojačat će kod mnogih od njih zabludu i nevjerovanje. Mi smo ubacili među njih neprijateljstvo i mržnju sve do smaka svijeta. Kad god pokušaju potpaliti ratnu vatru, Allah je ugasi. Oni nastoje na zemlji smutnju praviti, a Allah ne voli smutljivce. A da sljedbenici knjige vjeruju i grijeha se čuvaju, mi bismo prešli preko ružnih postupaka njihovih i uveli bismo ih sigurno u džennetske bašče uživanja. Reci, o sljedbenici knjige, vi niste nikakve vjere ako se ne budete pridržavali te vrata i Inđila i onoga što vam objavljuje gospodar vaš. A to što ti objavljuje gospodar tvoj, pojačat će u istinu kod mnogih od njih nepokornost i nevjerovanje. Ali ti ne izgaraj zbog naroda koji neće da vjeruje.